Lembertan. Toto ti meni ne odgovaraš na moj poruk. Što je to tako izgledalo? Isuse Bože. Joj, to je tvoje maslo? To je tvoje maslo? Bog! Kad si bila u kazni, zašto je kazni? Nisam znala koristiti djela za prijateljice. Uvijek vas! Uvijek vas stavio! Gdje? Ljudi! Gdje? Gdje ste to našli? Dobro, voj najdi, kreni, rati, gdje imaš sastav. Da, stop. Ajde, koji? ZHRV. Ko fičo? Isto mu naš... Znala sam da ćeš napraviti teko s... Evo, i sad još je snina. Možete slobodno da ćeš vidjeti kako mi je uredilo radno mjesto. Ha ha ha!